加了点药水，等等热水，就把它盛了。好，没有问题。Dobro jutro svima, dobrodošli. Evo nas na početku prikupljanja potpisa. Velike stvari se događaju. Ja se ispričavam još uvijek na glasu. Ono što želim predstaviti, to je pobjedničku ekipu. Ekipu kojima je Split prvi i jedini i koji su spremni odmah sutra krenuti u Banovinu i početi raditi. Zasukati rukave i početi raditi. Drago mi je da mogu predstaviti svoje pomoćnike, zamjenike, Zrinku i Tomu. Dakle, ljude koje sam izabrao po nekoliko načela, pročitao ovo vrijeme, razgovarao sam sa stotinama ljudi, snimao ko sve može pomoći. Puno istaknutih ljudi nam je obećalo pomoć, podržavaju ovo što radimo, ali Zrinka i Tomo su moj prvi izbor po nekoliko stvari. Po radišnosti, po upravljačkim vještinama i iskustvu koje imaju, po uključivosti, po komunikacijskim vještinama, po tome što znaju s ljudima. Imaju veliko iskustvo u radu, u stvaranju i u vođenju europskih projekata, što je jedna od temeljnih premisa koje zapravo zagovaram. Tako da sam siguran da će građani to prepoznat i da će nam dati priliku da napravimo promjenu, jer mi smo ekipa za promjene, mi smo ekipa koja stvara nove vrijednosti, koja to ima u svom životopisu i to će građani Splita sigurno prepoznat i sigurno će nam dati priliku da što prije počnemo raditi. Zasukat rukave i raditi. Eto, hvala vam lijepo, Zrinka. Dobar dan svima. Evo, prije svega se želim zahvaliti Zoranu i svim stranačkim tijelima što su mi ukazali u priliku i što mi pružaju veliku podršku. Dio sam sustava odgoja i obrazovanja već dugo vremena. Trenutno sam u ulozi ravnateljice osnovne škole Strinjine i svakodnevno se susrećem uistinu s brojnim izazovima, ali svakodnevno i komuniciram sa brojnim kolegama gdje razgovaramo o stvarima koje možemo i moramo učiniti boljima. U tom smislu i od prvog razgovora sa Zoranom osjetila sam da uistinu i on ima veliku želju kako bismo učinili nekakve značajne promjene. Fokus nam moraju biti djeca i mladi i u tom smislu ćemo pružiti značajan broj mjera upravo u području obrazovanja, sporta i kulture kako bismo grad Split učinili gradom mladosti. Bavit ćemo se, kao što je Zoran rekao, konkretnim projektima i pokazati svojim predanim radom kako nam je Split prvi i jedini. Hvala vam. Evo, dobar dan, moje ime je Šuta Tomislav. Čast mi je što sam u ovoj ulozi da u ovom periodu budem kandidat za zamjenika gradonačelnika i da se to i tako ostvari. Ono što je u meni osobno pobudilo i što želim da se ovom gradu dogodi je to da sve ove EU projekte koje provodi vodovod i kanalizacija, koji su skoro po svojoj vrijednosti veći od Pelješkog mosta u iznosu od 3,2 milijarde kuna, želim da se to prenese i prema gradu Splitu. To su projekti koji su zapravo na cijelom području od Marine, pa možemo kazati do Podstrane, rezultirala radove na svim područjima. I ono što je najbitnije, u 21. stoljeću osigurat će se pravo na pitku vodu i na kanalizaciju, razvoj koji će omogućiti infrastrukturu i to je ono što želimo prenijeti na grad. Ono što osobno smatram da gradu fali novih EU projekata, novih velikih projekata koji su po meni prilika za daljnji razvoj i sva svoja znanja i iskustva koja imam, ja ću ih vrlo rado prenijeti i evo, ovim putem molim građane da nam ukažu povjerenje, jer to je ono što mi želimo da se u ovom budućem periodu ostvari. Hvala. Može kratko, samo... Dakle, zaključno vidjeli ste, dakle, ovo je ekipa za promjene, ekipa koja stvara i ekipa koja zabija golove. Eto, hvala vam lijepa, nadam se da će građani Splita, siguran sam, da će oni to prepoznati i da ćemo dobiti priliku od dana kad uđemo u Banovinu raditi na tim promjenama. Eto, hvala vam lijepo. Svi što vidimo se, eh?
Joni, moj drago. Radensko. A u stvari...